Vaše svetosti, predsjedniče Narodne skupštine, predsjedniče vlade, srpski član predsjedništva BiH, uvaženi gosti, svi koji smo se okupili danas ovdje, želim vam se zahvaliti što ste evo i ovim dolaskom na prijem ukazali i čast Republici Srpskoj, ali isto tako doprinijeli našim naporima da obilježavamo njen rođendan. Zadovoljna sam što taj rođendan 27. obilježavamo u miru, u stabilnosti, svjesni da je pred nama još mnogo zadataka koje ćemo morati zajedno uraditi, ali isto tako i ponosni zbog onog što jesmo, ponosni zbog onog što smo uspjeli uraditi, očuvati, sačuvati Republiku, činiti je svakim danom sve jačom. I ono na čemu ja uvijek insistiram, a to je činiti joj sve svjesnijom sebe, svoje važnosti, svojih potencijala, svog kapaciteta i obaveze svih nas da je čuvamo. Na taj način smo se ponašali u prethodnom periodu, to znači da su institucije odgovorno radile svoj posao nastojeći da poprave sve ono što je bilo moguće popraviti u zadatim okolnostima. Današnji dan jeste veliki dan i ponosno ga obilježavamo, nemamo namjeru nikoga da vrijeđamo, nemamo namjeru nikoga da provociramo, ne želimo da ovim izazovemo bilo kakve negativne reakcije, nažalost njih ima, nama ne smeta niko, ni jedan čovjek, ni jedan narod, nama samo smetaju laž, neistina i nepravda i protiv toga smo dužni da se borimo. Zato sam ponosna što pripadam onoj generaciji političara koji se bore i protiv laži, i protiv nepravde, i protiv nametnutih stereotipa. Ali sam ponosna i zbog toga što svi zajedno znamo da moramo da izgrađujemo dalje Republiku Srpsku i što znamo da je ona okvir za naše živote i za našu budućnost i za generacije koje će doći. I želim naravno da ponovim još jednom opredjeljenost i moju ličnu, ali isto tako znam da je to stav svih ljudi koji obavljaju važne poslove danas u institucijama, jeste da budemo zajedno sa svojim građanima, sa svojim narodom, da radimo zajedno zato što onda kad smo zajedno uvijek smo uspjeli. Svaki put kad smo bili okupljeni zajedno, mi smo uspjeli. Mnogo je teških izazova iza nas. Mnogo će biti izazova u narednom periodu, ali ja toliko vjerujem u Republiku i u snagu njenih institucija i u snagu te svijesti i ljubavi koju naš narod ima u svojim srcima, ali i u svojoj glavi, da prosto evo nekad, moram da kažem i meni samo, i to djeluje pretjerano, ali zaista toliko vjerujem. I sigurna sam da ćemo ići dobrim putem. Mi već idemo dobrim putem jer nikome ne želimo ništa loše, borimo se za svoje. I mi se osjećamo kao svoji na svome i kao što sam to i danas rekla u svom govoru, Republika Srpska je važna jer imajući Republiku imamo svoje ognjište. Ponosna sam na sve one koji su je stvarali, ponosna sam na sve one koji su osim dakle, stvaranja u toku rata donosili hrabre odluke i nakon toga i hvatali se u koštac sa svakodnevnim problemima s kojima se suočavaju naši građani. Naravno da želimo da je unapređujemo, znajući da je napredak naše Republike onaj napredak koji se osjeti u našim ličnim porodičnim životima u cijelom našem društvu. Pred nama je još dug put, ali smo spremni da koračamo sigurno i zato uvijek kažem da se Republika Srpska kreće, nastavit ćemo da se krećemo, nastavit ćemo da budemo jaki i odgovorni prema sebi, odgovorni prema generacijama koje će doći poslije nas. I u to ime živjeli svi, hvala još jednom što smo se okupili, sretan nam dan Republike Srpske i živjela Republika Srpska.